Bog ljudi, kaj se dela, s vama je Slavon Pedrić, vi pratite utakmicu tjedna, a možda se čak može i reći desetljeća. Ovdje doslovno možemo vidjeti na samom početku fantastičnu odbranu američkog Kineza i reprezentativca Ksej Noe. On se je kvalificirao na svjetsko prvenstvo, no ide se oprobati sad u jednoj prijateljskoj utakmici sa srbijanskim reprezentativcima. Iznimno krasan dribling Stralek sa 3008 i ili će to biti gol? Gol! Stralek 3008, srbijanski reprezentativac, nevjerojatno! Kako ga je samo zadao u startu. Očito je da već on u samom početku želi sugerirati na pobjedu, što je iznimno dobra i krasna stvar. Kaj se ovdje desilo, ne bi zna reći. I Stralex 3008 hoće li opet nasrnuti? Dija brani potencijalni gol srpske reprezentacije, nevjerojatno! Koja stidija bola, ne možeš vjerojati. I možemo vidjeti kako se opet kreću ka golu. No, evo ga, Stralek 3008 zadaje drugi gol, fantastično. Općenito je da se mladi reprezentativac za sad pokazao vrlo dobro. No, vidjet ćemo kako će se kretat ostatak utrke za loptom. Pa i nije im drugo trebalo da se približe neprijateljskom golu i treći gol srpsko-hrvatske reprezentacije. Ne možeš vjerojati, ovo je baš punjenje u samom startu, ne? Iznimno mi je drago što na dijelu možemo vidjeti ikone srbijanskog gaminga i gaming scene općenito. I dobar blok, dobra odbrana od strane reprezentativca američko-azijskog podrijetla. I Dija ima vrlo precizan šut ka golu, no Tex, američki reprezentativac, brani. I četvrti gol, dječki moji lipi! Ne moš vjerojati koliko su oni sad pokidali, Daj stari moj, uspi nam piće, idemo proslavit. I ovo bi mogao biti gol za američku reprezentaciju, a doslovno sad vidimo da on to i je. Mada znate kako kažu, jedan kon jedan. Uprkos tome da su ovi dali 4 gola, kaj momci, kaj vi sad očekujete, kaj će sad biti? Pa ne možete pobediti sad. Ne možeš ti sad glumit frajera na srbijanskom terenu, ne? I mogli smo sad vidjeti autogol na dijelu, no vidio je da nema tu nikakvih opcija, da to može biti samo gol, da može samo lopta ući unutra. Bilo bi van serijski to odbraniti. I jedan doista fini nabačaj i... da, lopta uliče u gol. Iznova. Dakle, ova igra će mi doslovno dosaditi od količine pobjedivosti sa strane srbijanske reprezentacije. Ovdje sad možemo vidjeti nekolicinu omašaja, da se sve to lijepo ispraviti. I Dija se zaleče i daje gol, nimalo ne iznenađuje obzirom da ona je bila prvak srbijanske lige, 2018. čini mi se. I Stralex šutira ka golu, no ispriječio se kolometni kaubojac Tex, svojevrsni kapetan ovog američkog tima. Ovo je djelovalo kao savršena prilika plavih, no znaju se nekad dogoditi bangave situacije, moramo razumjeti malo i njih. Ovdje se prepliču snage dvije strane. Dapače, ne može ni ispratiti gdje lopta sve kruži i ide. Ide od auta do auta, odbija se. I kakav li je to bio omašaj Ksej Noe. Užas, živi. I Tex pokušava tu nešto odbraniti, ali ne možeš ti, stari moj, to ni odbraniti. Kad Lidija šutne haubicom, to se nikako ne da odbraniti.
Suvišno je sad ovdje išta komentirat. Hajde vidimo kako će djela biti, kakva će situacija ispasti. Mada već je zbilja jasno tko je pobjednik ovdje. 8-1, manje od minute, hajde vam pričam ono. I dobar pokušaj plavih, mada opet se i to da odbranit. Ovo je bilo sumanut, doslovno raketni udar na dijelu. I odbrojavanje od posljednjih 10 sekundi, mada ne da se tu više ništa ni napraviti, ali ne mora. Što se nas tiče, što se mene tiče, tu nema više kaj se djelat. I to je to, dakle, pobjedu ponovo odnose Srbijanci sa ubedljivih 8-1. Iznimno dobra reprezentacija, dobro su se pokazali, želimo im puno sreće u narednim utakmicama. Hvala im što su nam pružili dobar ugođaj i ostavili su dobar dojam na sve ljubitelje kolometa. Doista su ispali teški frajeri. Ja vas pozdravljam do idućeg puta, lijep pozdrav!